Dakle, upravo ovakvom dijeljenjem ruže, crvene ruže, dijeljenjem flajera, volonteri Građevinsko-geodetske škole će obilježiti današnji dan Mileva. A zbog čega baš ruža? 65 ruža je ovdje, također to ima jednu simboliku. U nastavku će nam upravo volonteri objasniti. Tijena, za početak, dobro jutro, i možeš li nam reći nešto više o samoj ovoj akciji, zašto baš crvena ruža i zašto baš 65? Dobro jutro. U porodici gdje je troje djece bilo boljelo od cistične fibroze, majka je zvala za pomoć i apelovala na taj način da joj se pomogne. Jedna od djece umjesto naziva koji se na engleskom lako može pomiješati sa nazivom 65 roses, pomiješalo je naziv i tako je ostalo 65 ruža koje obilježavaju i dan danas. Ostalo su kao simbolika i dijele se kao podrška svim oboljelima cistične fibroze, a u našoj školi je jedna djevojčica među tim oboljelima i drago mi je što ovom akcijom možemo da pružimo pomoć ne samo njoj, već svim oboljelima, a i nekako proširimo svijest građana o ovoj rijetkoj bolesti. U 5 do 12, upravo danas ćete svima koji posjete Deltu dijeliti ruže, da čujemo i Iliju. Ilija, vi ste imali juče jedno interesantno predavanje koje je upravo vezano za ovu temu. Šta ste vi to sve naučili i zašto je važno da se o ovome govori? Pa, naučili smo da je cistična fibroza genetska bolest koja se nastaje rođenjem. Znači, ona, kako da definitivno kažem, to oboljenje prvo napada pluća, ali nakon toga ona se širi kroz cijelo tijelo, tako da radi vrlo loše stvari uopšte organima. Prosječni životni vijek osobe koja napadne ovu bolest je otprilike do 35 do 40 godina, naravno uz svo adekvatno liječenje. Sad, što se tiče liječenja baš u Crnoj Gori, mi baš nemamo sredstava kako da uopšte da izliječimo bolest. Sva oprema i sve je poprilično skupo, tako da kod nas čak taj životni vijek možda bude kraći. I negdje će vaša akcija skrenuti pažnju na upravo ovo, je li tako? Da, hoćemo da podignemo svijest o ovoj bolesti, pošto prosto niko do sada, ako niste primijetili, nije ni spominjao ovu bolest. Tako da, kad smo saznali, još, pogotovo zato jer ima jedna djevojčica koja u našoj školi koja boluje, eto, čisto da podignemo svijest. Evo, ovdje su ruže koje ćemo da dijelimo kasnije, tako da molim vas da dođite u 5 minuta do 12 kako biste podržali akciju. Evo da čujemo kratko i Tijenu. Hvala Ilija, odnosno Aleksandra, izvinjavam se. Aleksandra, šta je to vas inspirisalo? Čuli smo, Ilija je sve to lijepo objasnio, šta je vaš cilj, ali evo, koliko dugo ste sve ovo pripremali, da čujemo i to? Pa, prethodnih dana smo se pripremali zajedno sa našim profesorima koji su koordinatori volonterskog kluba, kao i profesoricom čiji je sin oboljeo od ove bolesti. Tako da pripremali smo se ovih dana i predavanje juče je bilo stvarno predivno, naučili smo o bolesti za koju većina nas nije ni čula do sada i želimo i da pomognemo djevojci koja je u našoj školi, da se što više priča o ovome da bi se pomoglo svim. Eto, i mi možemo zaista učiti od vas, da čujemo Mirzu. Mirza, uz tvoju pomoć su napravljeni ovi interesantni flajeri, ruža je i ovdje prisutna. Da, tako je, ja sam zajedno sa nastavnicom Snežanom Tošić izradio te flajere i tehnički obradio i ovdje ih donio da proširimo svijest o CF-u. I danas ćete također uz ruže dijeliti i flajere, je li tako? Tako je, tako je. Dobro, evo da čujemo i nastavnice i ujedno i koordinatorku volonterskog kluba Snežana Tošić i Sonja Perović-Obradović sa nama ovoga jutra. Evo, dobro jutro i vama, i možete li nam kazati, budući da vi imate dijete koje boli od cistične fibroze, koliko smo mi svjesni ove bolesti, koliko obraćamo pažnju na one ljude kojima je pomoć potrebna? Evo, sama činjenica da je ovo prva akcija ovog tipa, a da naš najstariji pacijent ima 40 godina, svi ostali su tu negdje do 24 godine, govori o tome da se ovome nije ni pričalo do sad. Hvala. Da se ovome nije ni pričalo do sad, tako da sam izuzetno srećna i zadovoljna što predajem ovoj divnoj djeci koja su prepoznala trenutak koji je zajednički za sve države bivše Jugoslavije. Moram da napomenem da će u 5 do 12 u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, Zagrebu, Sarajevu na isti način obilježiti ovaj dan. To je 21.11. Evropski dan oboljelih od cistične fibroze. Moram naglasiti da ja i kao roditelj, i kao prosvjetni radnik, i kao član udruženja za pomoć i podršku osobama sa cističnom fibrozom Crne Gore,
želim na ovaj način da skrenem pažnju na značaj primjene novih lijekova i terapija kako bismo poboljšali kvalitet i produžili život ovoj djeci. U Crnoj Gori imamo 24 djece do 18 godina i 6 mladih ljudi. Znači, mnogo bi nam značilo posebno nova genska terapija koja je prije mjesec dana najnoviji lijek odobren od strane agencije u Americi. Čeka se da se odobri trenutno i u Evropi. Mislim da bi taj lijek nama mnogo pomogao da se produži život djeci i da oni žive na dostojan način, dostojan čovjeku. Predeto, hvala vam da čujemo, da pozovemo još jednom za kraj. Vi ste koordinatorka ovog kluba, čuli smo negdje ideje poteklo od njih i negdje su svjesni svega toga što se dešava od nas i zaista možemo učiti od ovih mlađih generacija. Pa oni su uvijek tu za nekog drugog, da budu požrtvani, da budu na usluzi i to nije prva akcija koju sprovode da pomognu bilo kome i da podignu nivo svijesti prosto o ovoj rijetkoj bolesti, jer malo je pacijenata, ne treba previše da bi im se pomoglo trenutno, a recimo za prsluke koji su možda skupi, 10.000 eura je ogromno za njih, a možda za društvo nije za 24 ili 30 ljudi, tako da molim vas, budite svi svjesni i pomozite koliko možete, svima znači. Mi smo to. Vi ćete nastaviti naravno i dalje različite aktivnosti i kada je riječ o ovoj temi ili ostalim? Da, naravno, mi uvijek imamo razne aktivnosti od reciklaže papira, čišćenja obale, recimo morače sadnje, sadnica, pošumljavanja, znači najrazličije. Pravimo nešto što je i za našu školu važno, tako da bili ste na muralu prošli put kad smo pravili, tako da znate. Mi smo tu, sve što treba, naši su volonteri vrlo raspoloženi da pomognu i nesebično da se daju. Tako, eto, i naša ekipa su to uvjerila ovoga jutra. Hvala vam lijepo svima što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program i za kraj još jednom da pozovemo sve naše gledaoce. Podržite ovu akciju u 5 do 12 Delta City. Porazgovarajte sa mladim volonterima, ali naravno i sa njihovim nastavnicama.